Renault tijekom čitavog životnog vijeka automobila, vlasnicima svojih, ali i vozila drugih marki, nudi brojne usluge i dodatno prilagođena rješenja za održavanje. Produljeno jamstvo, recimo, nudi se vlasnicima novih vozila Renault i to do 6 godina, odnosno 200.000 km od dana prve registracije. Za što transparentniji pregled budućih troškova vlasništva, Renault kupcima preporučuje sklapanje ugovora o održavanju, koji donosi i povoljnije cijene u usporedbi s redovnima u servisu. Tri su vrste, u trajanju od 36 do 72 mjeseca. Spomenimo i paketnu ponudu s fiksnim cijenama, kako za originalne rezervne dijelove, tako i zamjenske marke Motrio. Osim kupaca novih vozila i kupci rabljenih vozila kupljenih u okviru programa Renault Selection, mogu odabrati produljeno jamstvo ili pak ugovor o održavanju. Uz sve ovo, dodajmo i program 5+, za vlasnike Renaulta starijih od 5 godina. Zahvaljujući digitalizaciji, termin dolaska s vozilom na servis i naručivanje za usluge održavanja vlasnik može napraviti od kuće ili bilo gdje drugdje, posjetom internetskoj stranici Renaulta.